U Jadranovu i Selcu održani su prigodni božićni koncerti. U župnoj crkvi Svetog Jakova u Jadranovu nastupili su tamburaški orkestar i mješoviti zbor kulturno-umjetničkog društva Martin Matetić iz Jadranova, ženska klapa Hreljin i muška klapa Tić iz Triblja. Organizatori koncerta bili su kulturno-umjetničko društvo Martin Matetić. Nakon koncerta uslijedio je blagdanski domjenak u Domu kulture u Jadranovu, a goste je zabavljao duo Žurnal. U Domu prosvjete u Selcu održan je tradicionalni božićni koncert limene glazbe Selce sa solistima Majom Crnjanović i baritonom HRT-a Miroslavom Živkovićem. Organizatori koncerta bili su kulturno-umjetničko društvo Neven iz Selca, limena glazba Selce i mjesni odbor Selce.